1. ožujka ostaje datum nastavka suđenja Radovanu Karadžiću. Iako je najavio podnošenje zahtjeva za odgodu, ona je moguća samo ako dođe do dramatičnih promjena koje mogu uticati na suđenje, odnosno Karadžićevu obranu. Smatrajući da su okolnosti za pripremu njegove obrane znatno pogoršane u odnosu na listopad prošle godine, kada je suđenje počelo, Radovan Karadžić je najavio podnošenje zahtjeva za odgodu nastavka suđenja. U slučaju da datum početka ostane 1. ožujka, suđenje će se nastaviti uvodnim riječima obrane, odnosno Karadžića koji se brani sam. Pravni zastupnik kojeg mu je nametnulo raspravno vijeće, Richard Harvey, prisustvovao je statusnoj konferenciji, ali na galeriji za promatrače, a ne u sudnici, jer se tomu usprotivio Karadžić. Raspravno je vijeće odlučilo i da se 15. veljače održi rasprava o Karadžićevim zahtjevima da sud izda obvezujuće naloge za više država koje Karadžiću nisu dobrovoljno dostavile tražene dokumente. U raspravi bi trebali sudjelovati i predstavnici tih država. To ide dosta sporo i ako ne dobijemo do recimo 7. 10. februara, bilo bi dobro da ovdje bude 15. februara ne samo predstavnik Bosne i Hercegovine, nego i predstavnik OHR-a, odnosno visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, koji ima moć da nagovori u Bosni i Hercegovini svakoga, posebno svaku državnu instituciju, da deluje. Pojedine države su za neke dokumente koje smatraju povjerljivim tražile da se svi obvežu na čuvanje tajnosti njihova sadržaja. Raspravno vijeće je odbacilo Karadžićev zahtjev da obveže Sjedinjene Države na dostavljanje dodatnih dokumenata, a on je kazao kako će ponovno podnijeti takve zahtjeve za UN, Europsku uniju i Tursku.